Lijep vam pozdrav naši dragi gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Niski start. Posebno lijepo pozdravljamo vas, sve ljubitelje sporta, ali isto i tako one koji će kroz ovu emisiju to i postati. Evo što smo vam to pripremili za večerašnjih 30 minuta. Uoči početka prvenstva došlo je do promjene na čelnoj poziciji Cibalije. Predsjednik vinkovačkog kluba više nije Miroslav Gagro, a na njegov stolac sjeo je Tomo Bobek, vinkovački poduzetnik. U sportskom koktelu donosimo aktualnosti iz vinkovačkog biciklizma i plivanja te vijesti iz streljaštva. Svjetsko prvenstvo u atletici za osobe s invaliditetom održat će se u Londonu od 14. do 24. srpnja. Pod stijegom hrvatske reprezentacije nastupit će 13 sportaša, među njima i vinkovčanin Mladen Tomić, gost večerašnjeg Niskog starta. Kao što ste i čuli na početku naše emisije, upoznat ćemo vas s promjenama na čelu Cibalije, pa pogledajte o čemu se radi u sljedećim minutama. Miroslav Gagro nakon 33 mjeseca napušta predsjedničku dužnost u vinkovačkom nogometnom prvoligašu na kojoj će ga zamijeniti Tomo Bobek. Novi Cibalin čelnik predstavljen je na današnjoj medijskoj konferenciji na kojoj je njegov prethodnik obrazložio razloge svoje ostavke. Ja sam donio tu odluku možda relativno brzo, ali sam razmišljao o njoj dosta dugo, jer umorio sam se sve ovo što se dešavalo. Mi smo često visili, normalno vi ni ne znate, ja sam imao nekad i problema sa svojim djelatnicima, oni u biti sa mnom. Možda sam bio nagal, ja sam se ispričao, jer je nama visilo nad glavom puno stvari koje oni nisu znali, a ja sam znao. Shvatio je da je nakon prestečaja ulaska u prvu ligu i ostanka u njoj vrijeme, napominje Gagro, za novu stranicu koju će ispisivati upravo Tomo Bobek, inače dugogodišnji klubski sponzor kojega je upravo bivši predsjednik predložio za svog nasljednika. Zato što je u ovom momentu Tomislav Bobek bolje rješenje za Cibaliju, sigurno i 100% iza toga stojim. Ja bih volio da sam ja predsjednik, što ja znam, 100 godina i svi bi volio, međutim, ipak mislim da i volim i ovaj klub i ovaj grad i sigurno će, neće mu biti lagano, tako da ne bi neko mislio, bit će mu jako, jako teško. Mislim da će Tomislav napraviti jedan iskorak i da će Cibaliju, bar ono koliko ja znam i kako on razmišlja, u budućnosti biti lakše. Gagro će ostati u klubu, djelovat će kao jedan od vodećih operativaca. U osvrtu na svoj predsjednički mandat prisjetio se 4. listopada 2014. godine kada je imenovan Cibalinim predsjednikom. Ja sam tad rekao da znam, mogu i hoću. I velika je čast, to je u biti jako, jako bitna čast biti predsjednik Cibalije. Ja mislim da će i Tomislav kao sadašnji predsjednik Cibalije u buduće vidjeti šta to znači. Šta znači Cibalija u Zagrebu, Splitu, Rijeci, Hercegovini, Dalmaciji, Posavini. Pred novim predsjednikom brojni su izazovi čega i on sam itekako svjestan. Za mene je to časna funkcija. To je klub koji ima tradiciju 100-godišnju, ima sjajne rezultate za sebe, ima sjajne navijače. Šta kažem, probat ću nastaviti gdje je gospodin Gagro stao i podići klub na staru slavu. Nekad je bilo ovdje puni stadiona, puno navijača. Ja se nadam da ćemo se vratiti u te dane. Prvi koraci su već napravljeni. Prvo ću pokušati dovesti ljude u klub, privrednike, ljude koji vole klub, koji su ljudi dobre volje, koji hoće pomoć svima nama. Nekad nisu ni financije samo presudne, nekad je i dobra riječ presudna. Takve ljude bi voli u klubu imati. Obavio sam razgovore i imao za sad obećanja uglavnom da će me ti ljudi podržati i da će nam doći pomoć. Nova sezona je pred vratima, a obaveze bi brzo trebale biti podmirene. Mislim da ću vjerovatno danas ili sutra imati obećanje datumom točnim kad ćemo podmiriti svoje obaveze. Da ću u roku dan, dva, za točan datum i da će biti jako, i to će biti jako brzo, bit će podmirene sve obaveze s tim datumom. Dodajmo za kraj to da su nogometaši Cibalije u prvoj kontrolnoj utakmici ljetnog ciklusa priprema gostovali kod mađarskog prvoligaša Paksija, kojeg su porazili rezultatom 4-3. Generalnu provjeru oči skorašnjeg početka prvenstva Nebesko-Plavi će imati u subotu kada će u okolici Budimpešte odmjeriti snage s tamošnjim drugoligašem Čakvarom. A nakon što smo čuli vijesti iz tabora Nebesko-Plavih, kroz sportski koktel ćemo se upoznati s vijestima iz ostalih sportova.
Biciklisti Vinkovačkog Sokola postigli su velik uspjeh na nacionalnom prvenstvu na pisti u cestovnom biciklizmu, koje je održano na jedinom hrvatskom velodromu na stadionu nogometnog kluba Zagreb u Kranjčevićevoj ulici, osvojivši 9 pojedinačnih i jednu ekipnu medalju. Trener Tomislav Zadro je na utrku vodio ekipu od 3 kadeta i 2 juniora i svi su se okitili medaljama, a član sudačkog kolegija bio je također Vinkovčanin, a sudac Bernard Gajbud. Junior Zvonimir Zadro osvojio je pojedinačna zlata u najkonkurentnijoj disciplini 3000 metara dohvatna vožnja te utrci na bodove, a brončani je bio u sprintu na 200 metara, dok je junior Ivan Šotola bio brončani na 1000 metara. Kadet Anton Antolović bio je prvi na 200 metara sprint te u kriterijskoj utrci na bodove, a treći na 2000 metara dohvatno pojedinačno, dok je Antonio Božić bio drugi na 200 metara i treći u kriterijskoj utrci na bodove. U Zagrebu je održano plivačko međunarodno natjecanje Popularni zlatni medvjed, njegovo 32. izdanje. Ono je okupilo brojne plivačice i plivače iz Velike Britanije, Poljske, Mađarske, Rumunjske, Slovenije i Hrvatske. Trenerica Vinkovačkog plivačkog kluba Orion, Maša Pešec, vodila je 2 plivača i 3 plivačice. Prvog dana natjecao se Marko Jurić u disciplini 50 metara delfin i isplivao A normu. To mu je 5. disciplina s kom će nastupiti na nadolazećem prvenstvu Hrvatske krajem mjeseca. Tom utrkom kvalificirao se za B finale. Drugog dana natjecali su se Laura Matić, Tonka Kovačević, Doroteja Živalj i Marin Svilar. Laura Matić osigurala je B normu na 100 metara leđno, te se ujedno i kvalificirala za C finale. Nastupila je i u disciplini 200 metara prsno i kvalificirala se u B finale. Tonka Kovačević je dosadašnje B norme popravila na A norme i to na 50 metara leđno i 50 metara leptir. U disciplini 50 metara leptir kvalificirala se u B finale. Do svoje druge norme doplivala je i Doroteja Živalj u disciplini 100 metara leđno. U Rijeci je u organizaciji Streljačkog saveza Primorsko-goranske županije održano prvenstvo Hrvatske u gađanju na 50 metara serijskom malokalibarskom puškom u kadetskoj juniorskoj konkurenciji. Na natjecanju je nastupio junior Martin Jozić, član Streljačkog društva Vinkovci, koji je prvog dana u disciplini trostav osvojio srebrnu medalju s rezultatom nakon finala 588,1 krug. Drugog dana natjecanja nastupilo je 17 juniora u disciplini 50 metara puška ležeći, a Martin je zauzeo 4. mjesto s rezultatom nakon finala 437,5 krugova. A nakon sportskog koktela posebno drago mi je pozdraviti u studiju, moram prvo reći, kolegu, radnog kolegu Mladena Tomića, ali isto tako i hrvatskog paraolimpijca. Dobro nam došao. Hvala što ste me pozvali i dobro večer svima i tebi i svim gledateljima Vinkovačke televizije. Pred tobom je, ali ne samo pred tobom, nego i pred cijelom ekipom hrvatske reprezentacije osobe s invaliditetom, jedna zapravo velika stvar. Svjetsko prvenstvo u atletici u Londonu. Pa da, tako je. Evo, znači, već preko sutra putuje cijela delegacija reprezentacije za osobe s invaliditetom u atletici. Idemo u London. U Londonu je svjetsko prvenstvo od, mislim, 14. do 24. Idemo 2 dana ranije. Ne bili se onako malo upoznali i aklimatizirali, ali obzirom da se nalazi na prostoru Europe, ta aklimatizacija će biti onako minimalna, tako da bi za nas trebalo biti to poprilično lako. Posebno lijepo će se tebi biti vratiti zapravo u London, možemo reći. U Londonu si već nastupao, nosiš je lijepe uspomene iz istog grada. Pa tako je, da. Bio sam 2 puta u Londonu na nekom natjecanju. Prvi put je bilo su paraolimpijske igre u
2012. godine. Tad sam nastupio prvi puta na nekim paraolimpijskim igrama u dvije discipline. Prije toga sam nastupio u Pekingu, što su mi bile prve paraolimpijske igre, ali samo u bacanju kugle. U Londonu je znači bilo u kugli i koplju. Pa nosim iznimno dobra sjećanja, obzirom da sam i bacio svoj osobni rekord u kugli i da sam bio peti, što je moj, što se tiče paraolimpijskih igara, iznimno moj najbolji rezultat. I u koplju sam bio deseti, isto sam bacio osobni rekord, no obzirom da je koplja moja sekundarna, ajmo reći, disciplina, tako da nisam ni očekivao ništa više, bio sam iznimno zadovoljan i s tim nastupom i rezultatom. Ovaj puta se natječeš u disciplinama, naravno bacanje kugle. Da, samo kugla je ovaj puta, obzirom da sam samo u kugli išao i imam normu, a za druge discipline nisam ni imao vremena, tako da sam se posvetio maksimalno kugli i evo, rezultati su došli nakon igara u Riju, gdje sam ponovno bacio svoj osobni rekord, gdje sam ga onako značajno popravio. Ja se isto tome nadam da ću i ovaj puta u Londonu ne još malo popraviti taj rezultat i biti u tom samom nekom vrhu. Naravno, teško će biti doći do neke medalje, ali evo, u finalu i među prvih šest se nadam biti. Među tih šest zapravo poprilično već dobro znaš konkurenciju i otprilike se može već znati tko će se ondje naći na tom prvenstvu. Najveći konkurent zapravo dolazi iz Velike Britanije. Tako je, da, najveći konkurent u zadnjih od Londona, od paraolimpijskih igara u Londonu pa do danas. Najveći konkurent je u našoj kategoriji Britanac. Ovaj put na domaćem terenu. Tako je, da. Da, ovaj puta tu. On je sa svojim rezultatima daleko iznad svih nas. Ali obzirom da je došlo do nekih promjena u našoj kategoriji, više nisu znači samo osobe s amputacijama nogu, nego i osobe koje imaju svoje noge, ali neka oštećenja. Tako da on je jedan od takvih. Tako da je u nekoj maloj prednosti spram nas, ali evo, svi mi radimo, ne bi li dostigli i nekako smanjili tu prednost i nadamo se da će njemu biti neki loši dan, tako da bi mogli nešto više napraviti. Kažeš mala prednost ovaj puta, ali zapravo radi se to ipak, moramo priznati, malo većoj prednosti. Možemo možda malo bolje pojasniti to za naše gledatelje o čemu se tu radi. Pa definitivno je veća prednost. Ja znači imam, nemam nogu iznad koljena i to je prvenstveno bila takva kategorija gdje i su bili čisti. To je tu kategorija, naravno. Apsolutno. No onda ne znam zbog čega tu se pojavili i drugi sportaši koji su, ne znam, sa ukočenom nogom u koljenu. Na kraju je to bilo, eto, samo nek sad postoji samo dovoljno imati neko oštećenje koljena i same noge da bi se moglo doći u tu kategoriju. Takvih imamo sad, nažalost, nekoliko u samom vrhu. U samom vrhu, recimo, postoji, ne znam, 4-5 sportaša koji imaju takva oštećenja. Recimo, u Riju je nas bilo, nastupilo nas je 9 koji smo se pojavili na samom natjecanju. Od nas 9 petorica je bilo koji su imali, ne mogu reći zdrave, ali imali su svoje noge, a četvorica nas koji smo imali dali amputacije ili urođene neke gdje su imali neke manje noge. Kako ostali sportaši i atletičari reagiraju na te, pa ajmo tako reći, s prirodnom prednošću? Pa, puno toga je već napisano o tome, bar što se naš sportaša tiče. I pisali smo i peticije i, ne znam, slali videa kako to izgleda, uspoređivali, pokušavali na naše saveze da reagiraju, na naše liječnike, klasifikatore, da reagiraju na to. Pokušavali smo sve. No, to je jedna iznimno jaka organizacija i oni su svjesni tih nekih prednosti, ali jednostavno još nisu iznašli rješenje za to. A to je kao i svugdje, ne znam, u ovom slučaju Britanija. Britanci vladaju paraolimpijskim odborom u svijetu
i tu su oni se našli sa svojim, imaju kvalitetnog sportaša kojeg su stavili u tu kategoriju i jednostavno ne odstupaju. A tako isto imate i Ranca koji isto ima svoju nogu, on čak ni ortozu ne koristi. Pa tu je i Francuz, jedan novi mladi koji se pojavio. Isto tako kad ga čovjek vidi, njemu je jedna noga, onako na oko se vidi da je nešto tanja, ali eto on. Znači, bilo bi dovoljno danas neki vrhunski atletičar da povrijedi koljeno malo jače i nogu. On nek je bacao kuglu, on nek se pojavi tamo i naravno niko od njega tu kuglu dalje neće baciti više nikad. Tako isto je evo sad s ovim, ali evo, mi pokušavamo nešto napraviti protiv toga, ali definitivno to je sport i onda kad dođemo tamo, to nam je samo još neki motiv više da bi bacili dalje, ne bi li možda uspjeli pobijediti. Tako da, evo. Nepravilnosti je očito mnogo u paraolimpijskom sportu, ali poneke nepravilnosti se javljaju i u Hrvatskom paraolimpijskom odboru. Bar se tako iznijelo na vidjelo nakon paraolimpijskih igara u Rio de Janeiro 2016. prošle godine. Bila je, pa ajmo tako reći, mala pobuna paraolimpijaca. Usporedbi možda s ostalim zemljama, vjerujem da si bio u kontaktu s mnogim sportašima iz ostalih zemalja, na kakvom nivou je zapravo paraolimpijski sport u Hrvatskoj usporedivši ga s ostalim zemljama? A nepravilnosti ima svugdje. Nigdje to nije skroz do kraja riješeno. Mi smo u Hrvatskoj paraolimpijski odbor posebno odvojen od olimpijskog odbora. Kod većine zemalja je to sve u jednom. Pa onda, je li to za nas plus ili minus? Pa negdje bi se reklo da je plus, negdje bi se reklo da je minus. Mi ovdje moramo imati kompletnu svoju infrastrukturu i ljude, dok u drugim zemljama, recimo Amerikanci imaju... Koju isto tako odmah moramo reći, oni koriste infrastrukturu. U Hrvatskoj nemamo. Da, oni koriste infrastrukturu, recimo u Americi, od olimpijaca. I njihovi treneri su tu i sve. Kod nas je to malo drugačije, jer mi moramo privoljavati, moli trenere da nam se pridruže i da rade s nama. I moram reći da je onako dosta je teže raditi s osobama s invaliditetom, već sa istim sportašima u istom sportu koji su bez invaliditeta. To je jedna velika razlika. Tu se sportaši, treneri se jako puno narade, jer moraju prije svega prilagoditi treninge tom invaliditetu od sportaša. I u biti tu nema ni nekih volontera koji mogu pomagati. Vi recimo, ako imate osobu s invaliditetom koja je u kolicima, koja baca iz stolice, sad al baca, ne znam, tu je nekoliko sprava. Imamo čunj, imamo disk, imamo koplje, imamo kuglu na kraju. I sad, ne znam, nek taj sportaš u jednom treningu baci 50 hitaca, 50 puta negdje tamo od kugle do eto čunja ili diska ili koplja, njemu trener mora svaku tu spravu otići tamo, vratiti mu je, očistiti, dati u ruke i onda ponovo da se baci. To traje iznimno dugo i iznimno je naporno za trenere i sve manje trenera se više i odlučuje raditi u paraolimpijskom sportu, obzirom da tu nema ni sponzora, nema nikoga ko, osim paraolimpijskog odbora, niko drugi nema koji bi popratio sve to, financijski naravno. I ne, dobro, nije tu samo ni financije, tu je i infrastruktura, jer mi sami moramo si prilagođavati neke sprave i praviti da bi mogli raditi treninge, da bi se mogao maksimum i svakog sportaša izvući. Da, posebice teško je to zimi. Pa zimi je, pa teško je svima zimi, a naročito, eto, opet ću se vratiti, evo, daću svoje primjere, ako ja moram stati u neki krug koji je klizav, smrznut, puno se lakše okliznuti, proteze ne funkcioniraju na takvoj hladnoći kao recimo kad je toplije, onda moramo tražiti neke dvorane, neke gdje bi odrađivali tako neke treninge i prilagođavali si da bi imali trening i tijekom zime, da bi zadržavali neku formu ili čak napredovali i tijekom zime. Inače je gotovo nemoguće trenirati. Jedino kad se ode na pripreme u neke, ne znam, kod nas morske krajeve gdje nema snijega, gdje nije toliko hladno, ali to je, svi znamo, i preskupo, a nama koji radimo je gotovo nemoguće, obzirom da moramo i godišnji uzimati i jednostavno prilagođavati se tome. Tako da je
doista je teško kad nema infrastrukture, kad nema, ne znam, u Hrvatskoj nema ni jedne atletske dvorane, naročito dvorane prilagođene za atletičare koji će bacati, ne znam, kuglu, disk, da ne govorimo, koplje, nema šanse, ali dobro, uvijek tu postoje neke spravice koje se koriste da bi se improviziralo koplje, bacanje koplja ili diska, ili je u slučaju kugle, mi možemo bacati u mrežu i prilagoditi tako da kugla ne može oštetiti ništa drugo. Da. Jednostavno se mnogo je zapravo sivih stvari, no okrenimo se mi malo i onim svjetlijima. Pred tobom je London, pripreme kako su odrađene, koliko spreman ideš? Pa, upravo si se i vratio prije koji dan iz Berlina. Da, bili smo u Berlinu na jednom natjecanju, na jednom onako probnom, onako testnom natjecanju, da vidimo kako će to biti. Samo da odradimo još koje natjecanje da bi taj neki stres se ublažio uoči tako jednog velikog natjecanja. Poslije Berlina i bio sam na pripremama 10 dana. Pripreme su zadovoljavajuće prošle, dobri su i rezultati bili kroz bacanje i kroz dizanje. Radilo se cijelo proljeće, zima nešto manje. Nažalost, evo, upravo zbog tih zima je bila iznimno hladna i zbog neimanja nekih uvjeta malo smo falili zimu, ali evo, koliko toliko smo nadoknadili to kroz proljeće i ovaj početak ljeta, iako je vruće, ali evo, ne odustajemo, radimo kad god se može i koliko god se može, i ja vjerujem da ću napraviti dobar rezultat. Bez toga da ne vjerujem. Koji bi te rezultat zadovoljio? Pa zadovoljio bi makar centimetar poboljšan osobni rekord. Znam da to imam. Postigao si ga mogu. Na prošlim paraolimpijskim igrama, moram tako reći. Tako je, da. Sad cilj je to popraviti koliko god je moguće više. Cilj je doći tamo, dati svoj maksimum i onda vratiti se zadovoljan. Tako je, to je prije svega, to je najvažnije. Doći neozlijeđen u krajnjem slučaju, to je isto tako jednako važno. Tijekom zime, znači u jesen sam imao jednu manju ozljedu ruke, recimo nekih mjesec i pol dana nisam mogao baš ništa raditi, ali onda nakon toga je došlo i hladno i sve, tako da eto, nastavilo se da se zima nije dobro odradila, ali evo, nadoknadili smo. I za kraj ne smijemo zaboraviti, ne spomenuti, naravno da si ti jedan od te ekipe hrvatskih reprezentativaca, pa možemo i njih spomenuti, možemo li očekivati nekakve medalje od ostatka ekipe? Pa nas 13 sportaša ide tamo, mislim da u 14 disciplina nastupamo, jedan od kolega će nastupiti u dvije discipline. Medalje, pa definitivno da se mogu očekivati od naših najistaknutijih koji su se već vraćali s medaljama sa tako velikih, u stvari gotovo sa svih natjecanja, to su Zoran Talić, Mikela Ristovski, pa ne znam, Velimir Šandor. Ja vjerujem da bi i Ivan Katanušić mogao ovaj puta dobro baciti i doći do nekog odličja. I možda još netko iznenadi. Mi imamo nove i mlade nade koje bi isto tako mogli nešto napraviti. Evo, ja se nadam da će svi oni ispuniti svoje očekivanja kao što su i moja. Znači, baciti svoj najbolji rezultat, s takvim rezultatom definitivno neki od njih mogu se vratiti s medaljom. Evo, hvala ti puno na večerašnjem gostovanju. Naravno, želimo ti puno sreće u Londonu, isto tako i ostatku ekipe, i da ćeš nam se pred kraj srpnja ponovno vratiti s lijepim rezultatima. Pa evo, ja se isto nadam. Evo, hvala na lijepim željama i evo, daću sve od sebe da ne iznevjerim prvo sebe, a onda sve ostale. Hvala još jednom. A nakon atletike mi nastavljamo s nogometom. U Nuštru je odigran zanimljiv susret između veterana Hajduka i mjesnog kluba Nosterije iz Nuštra. Veliki pljesak nuštaraca za veterane Hajduka koji su istrčali na travnjak Nosterije. U okviru ovogodišnjeg memorijala posvećenog Andriji Jandabaku, jednom od najvećih junaka Domovinskog rata, koji je poginuo prije 25 godina, u Nuštru su, iako u revijalnom tonu, utakmicu odigrali veterani Hajduka i veterani mjesnog nogometnog kluba Nosterija. Na ovaj današnji dan velika stvar što se tiče veterana i kluba Nosterije, a i porodice, obitelji
pokojnog Andrija Andabaka. Mislim da nismo mogli bolji dar dobiti nego što smo ga dobili danas. A što se tiče Hajduka, Hajduk sama od sebi govori, sama riječ Hajduk koji i šta je Hajduk. A veterani Hajduka rado se odazivaju ovakvim utakmicama, pogotovo ako je riječ o memorijalima kojima se od zaborava otima uspomena na hrvatske branitelje. Memorijal posvećen Andriji Andabaku, u javnosti poznatijem kao lovac na tenkove, upravo je takav događaj. Rezultat ovog atraktivnog ogleda u Nuštru stoga je i bio u drugom planu. Potvrdio je to i bivši nogometaš veteran Hajduka Wilson Johnny. Ja ne znam protivnika, ali što vi govorite, uopće nije ni važan rezultat, uglavnom da se ovdje možemo zabaviti malo, da publiku i Nuštara zadovoljimo, da je došao veterani Hajduka i to je bit svega. U obilježavanju obljetnica usko vezanih za Domovinski rat aktivno sudjeluje i Hrvatski nogometni savez, kažu gotovo na tjednoj bazi. Naš predsjednik, je li poznati Davor Šuker, bio u prijepodnevnim satima i družio se ovdje i sa obitelji i sa nogometnim ljudima i sa svima onima koji su doprinijeli da danas živimo u slobodi, u slobodnom svijetu i da možemo i drugima ljudima u Europi i u čitavom svijetu pokazati što je Republika Hrvatska. Što je Hrvatska i što su i tko su njezini junaci. Andrija Andabak, jedan je od njih, poznat je po tome što je sam uništio 32 neprijateljska oklopna vozila. U organizaciji nogometnog turnira, koji je samo dio ovogodišnjeg memorijala posvećenog njemu, Hrvatski nogometni savez sudjelovao je s ponosom. Čast nam je što smo nazočili sjećanju na jednog od velikih junaka Domovinskog rata, poručili su iz HNS-a. A sa sportskim praznikom u Nuštru došli smo i do kraja naše emisije. Bilo je ovo sve za večeras. Vidimo se ponovno za tjedan dana. Lijep vam pozdrav!